Hrvatska nogometna reprezentacija odigraće prvu pripremnu utakmicu na kultnom Anfieldu protiv reprezentacije Brazila. Spektakularan će to biti dvoboj u oči svjetskog prvenstva u Rusiji. Treba reći da su Brazilci sigurno jedna od najjačih reprezentacija na svijetu i da su do sada sudjelovali na svim prvenstvima. Od 2016. od kada je zamijenio Dungu izbornik brazilske reprezentacije Tite, nanizao je 19 pobjeda i svega jedan poraz, i to onaj protiv Argentine, koja će i također nama biti težak protivnik u skupini. Što reći o Brazilcima? To je skup nevjerovatnih igrača koje obožava gotovo čitav svijet i oni će sigurno jurišati prema još jednom naslovu svjetskih prvaka. U međuvremenu ovo će jednima i drugima biti dobar test, dobra proba, a dok se igrači već lagano zagrijavaju, predlažem da pogledamo kratku razglednicu iz Liverpoola, pa se onda brzo vraćamo da vidimo kakve su daljnje reakcije. Uglavnom svi znaju da je Liverpool lučki pomorsko-trgovački grad, najviše poznat po Beatlesima, nogometnom klubu Liverpool, ali isto tako ni Everton ne da na sebe. Prepun je sveučilišta i studenata, restorana i popularnih barova. Sam dolazak nama bio je kombinacija vožnje avionom do Manchestera, pa onda vlakom do Liverpoola, jer uvijek se ima nešto i za vidjeti. A Palma Travel odredila nam je za odredište Devonshire, otkuda ćemo vrlo lagano do Anfielda. Grad je prepun povijesnih i kulturnih znamenitosti, a sve se nekako vrti uz rijeku Mersey. Po njoj je i nazvan gradski derbi koji se igra između Evertona i Liverpoola, Merseyside derbi. Za Liverpool možemo još reći da je drugi najtrofejniji engleski klub s 18 osvojenih titula. Njegovi navijači proglašeni su po mnogim anketama najboljima, a njihova himna You Never Walk Alone sigurno je jedna od najpjevanijih i najboljih himna na svijetu. Of course, Everton. Come on. Because I like the blue colour and we've got the history. We've got the history. You've got to know your history about your football clubs and Everton have got the history. So they're the best club in the city. I think they could be one day. On Sunday is a match Croatia and Brazil. Who will win? Definitely Croatia. Oh, Slaven Bilic was a great manager, but we've got the best young player coming through now in Vlasic for Everton. So keep your eye on him, and he's going to be a world star in about 2 or 3 years' time. Je utakmica Brazil-Hrvatska uvijek privlači. Ovdje otac i kćer. Dajte nam recite šta očekujete i kako to se došlo na utakmicu. Pa moja životna želja je bila otići na Anfield. Navijač sam Liverpoola, ovo je bila jedinstvena prilika Hrvatska-Brazil. Za mene je životna situacija. Kako su očekivanja uoči utakmice i kako se čini ovoga općenito organizacija? Pa jako dobro, očekujem dobar rezultat. Kako je tata prvi put s tatom na utakmici ili? Da, prvi puta. I kakav je osjećaj? Pa dobar, nikad nisam bila u Liverpoolu, pa eto, da malo vidim isto. Kako su očekivanja, šta će se dešavati? Pa reprezentacija je fantastična, kao i uvijek. Znači, mora se vidjeti kolika je sprema igrača u trenucima nakon priprema. A što se tiče očekivanja na svjetskom prvenstvu, mi smo već dovoljno napravili. Što god napravimo, mislim da trebamo biti zadovoljni. Da li se može desiti da možda kad prođemo grupu, ipak otiđemo još korak dalje? U svakom slučaju, ali se puno stvari mora poklopiti. Sreća je najveći faktor. A očekivanje su kao inače, da pobjedimo i samo pobjeda je za nas važna, a u stvari nek su dečki ostanu zdravi za svjetsko prvenstvo, to je još bitnije. Protiv Brazila odigrali smo do sada 3 utakmice. Prva je bila tamo 2005. godine u Splitu kada smo igrali neriješeno 1-1, godinu dana kasnije na svjetskom prvenstvu u Njemačkoj izgubili smo 1-0. Obo dvije utakmice vodio je Zlatko Cico Kranjčar. Na svjetskom prvenstvu u Brazilu izgubili smo 3-1, tada izbornik bio Niko Kovač, a ova sada pod Zlatkom Dalićem trebala bi biti posebna, specijalna, jer trebali bi pokazati pravi raskoš jedna i druga reprezentacija. Tu prije svega mislim na naše reprezentativce od kojih su neki došli na svoj vrhunac karijera i sada bi htjeli napraviti
dodatan iskorak. U ovoj utakmici ni jedni ni drugi sigurno neće htjeti izgubiti, a sve ostalo sačuvat će se za Rusiju, kad su tu u pitanju naši, onda za utakmice Nigerije, Argentine i Islanda. Igrači su sada već lagano na terenu, a sada predlažem da poslušamo što su rekli dan ranije treneri i igrači.